Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Prelijepo drvo novčića. Ima lijepe mesnate zelene listiće. Na slike još ljepše vidjeti. Je, prelijep je. Mesnati listići podsjećaju na kovanice. Od 1 eura, recimo. Drvo novčića. Ovo se drvo nalazi na ulazu u kuću, upravo tako kako i treba biti. Treba se staviti sa desne strane i onda ono privlači novac, blagostanje i sreću u kuću. Treba razgovarati. Je, sa cvijećem se treba razgovarati. Cvijeće voli slušati muziku. Da, znači, ako volite svoju biljku, trebate je njegovati, paziti, kao i sve što imate. Sve što je živo, bi rekli. I razgovarati s njom. Znači, biljka je živo biće koje osjeti našu ljubav. I također daje nama svoju ljubav. Prelijepi listići i vama su uspjeli i oni, znači, privlače novac, poput magneta. Do sljedećeg susreta. Bok. Prelijepi.